To je pitanje na koje neću odgovoriti, ali iz mog, ali pitanje, ne. Hipotetsko pitanje ko će vam biti ministar u vladi. Što nije to hipotetsko? A, nije pitanje, to sam počeo govoriti sam. Opet je hipotetsko. Dakle, niste me uopće pitali, to pa sam vam rekao, pa mi sad opet pitate. Znači, vidite kako smo hipotetsko uvijek. Pitanje je i što je... Hipotetsko pitanje je, dakle, na koje sam odgovorio nekoliko puta, pa ću sada odgovoriti, vjerojatno ćete biti zadovoljni u onome ko bi meni došao sa 76 potpisa, a da to nisam ja, jer to je fizički i pravno nemoguće, ja bih svakako dao mandat. E, a imate predsjednika Ustavnog suda, koji je HDZ-ovac, korumpirani, sa lažnim i prepisanim doktoratom, koji na pitanje šta bi on učinio u predmetu kojem uopće nije nadležan, a to je ako opozicija pobjedi na izborima, koji njega šta pita, Ustavni sud? Šta će oni proglašavati rezultate izbora, ne bi. On na to pitanje koje nije ni retoričko, odgovara ki bi dar. Drugim riječima, o tom ćemo, ki bi dar. Što bi bilo kada bih vam ja sad odgovorio ki bi dar. Dakle, onaj tko dođe, i nigdje nam se ne žuri, sa 76 potpisa, taj ima mandat za sastavljanje vlade. To ću biti ja, nakon što dam ostavku na mjesto predsjednika. Takvu igru igram. A vi ste me pitali bi li ja bio HDZ-ovac i kršio Ustav. Ne bi. To nisam nikad radio, ni sada. Ali kad imaš pečat, onda ga možeš zloraditi. Znate kad se lopom začepa pečat. Ne, ja sam pitala, hoćete li ovaj predsjednik do zime, odnosno hoćete li do kraja ako HDZ sastavi novu vladu? Ne sastavi. Onda to je već jako hipotetno. Ostavku u slučaju tih rezultata koje ste spomenuli povoljni za vas, u noći, izbornoj noći dajete ostavku? Ne. Mislim, treba će pregovarati. Treba će pregovarati, to je potpuno jasno. Mi ne kupujemo, mi ne krademo. Treba će pregovarati. Ali ako bude jasno, i sa ljudima, ko recimo kad je bilo sjajno. To bi bilo sjajno. Da, to je bilo tada kada sam ja nosio praktički sve liste i kada smo dobili skoro milijun glasova na parlamentarnim izborima i kada je glasalo, znate koliko ljudi? Skoro 3 milijuna. 2 milijuna i 900 tisuća. A 2020. 1.650.000. Ko je ovdje? I to je isto neka vrsta legitimiteta, ali tako? Dakle, ja sam bio, neću reći narodni premijer, to je bio mandat. To je bila apsolutna većina, zajedno s manjinama skoro 90 glasova u glasanju za potvrđivanje hrvatske vlade. To nije bilo šta. I to ne očekujem. Zbog toga što je HDZ sludio i obezdušio Hrvatsku, rastirao ljude okolo, otišli su iz zemlje, to će biti slabiji, ali ja vjerujem čvrsto da će biti osjetno veći nego 2020. što je dno. To je bijedno bilo. I za to, tome se nadam i na tome radim. I da će biti jednostavno sjest sa ljudima koji su neke drugčije, možda političke filozofije, nije jednostavno. Samo ja nikome ne prijetim i nikoga ne ucijenjujem. A normalno je da stranke u predizbornoj kampanji kažu mi nećemo s desnicom, mi nećemo s ljevicom. A šta bi trebali reći? Pa to je legitiman dio političke borbe. Izgubit će glasove. Bore se do zadnjeg glasa, rade svoj posao, nemaju novaca da kupe i ukradu, pa onda apeliraju ljudima. Ne na niske strasti za sada, ali legitimno.